Evo, proteklih dana smo dobili pismo od strane sindikata djelatnika u srednjim školama po pitanju kolektivnog ugovora, po pitanju najave štrajka, apeliraju na nas zastupnike da poduzmemo nešto. Štrajk je naravno rješenje koje bi svakako trebalo pokušati izbjeći svi, pa bi zamolio resornu ministricu da i nas zastupnike, a i cijelu javnost informira o ovom pitanju šta je poduzeto i šta se trenutno događa. Hvala. Zahvaljujem, zastupniče Vlašić. Poštovani predsjedniče Skupštine, zastupnice i zastupnici, predsjedniče Vlade, kolege ministri, vi ste svi imali priliku vidjeti ovo otvoreno pismo koje mi je Stjepan govorio, koje sindikat je srednjih škola uputio i Skupštini i vjerojatno i medijima. Ovim putem želim informirati sve vas i javnost o činjenicama koje se tiču navoda iz otvorenog pisma. Moram naglasiti da ako su predložene izmjene i dopune zakona o odgoju i obrazovanju u srednjoj školi protuzakonite, kako smo mogli dobiti pozitivna mišljenja ostalih ministarstava naše županije i ureda za zakonodavstvo, te kako su ga institucije mogle uputiti u daljnju proceduru. Poštovani zastupnici, nisu spriječili usvajanje navedenog zakona, nego je to urađeno pri predlaganju dnevnog reda za sjednicu Skupštine na inicijativu Kluba zastupnika HDZ-a, odnosno Ministarstva obrazovanja, na način da oba zakona o izmjenama i dopunama zakona o odgoju i obrazovanju idu po redovnoj proceduri. Isto je odraženo kako su spriječili mogući prijepori između sindikata i Ministarstva obrazovanja i kako bi imali vremena održati pojedinačne sastanke sa svim zainteresiranim stranama. Sva tri skupštinska odbora koja su održana prije sjednice Skupštine su jednoglasno podržala zakone. Taj isti protuzakoniti, kako oni kažu, zakon je jednoglasno podržan od svih zastupnika u Skupštini. Na sastancima koji su slijedili nakon sjednice Skupštine, pojedini zastupnici su sindikatu ponudili pomoć u rješavanju njihovih problema. Predstavnici sindikata su tada istakli kako njima nije potrebna ničija pomoć, ni zastupnika u Skupštini, te da oni svoje probleme i zahtjeve rješavaju sami. Što se tiče roka za potpisivanje kolektivnog ugovora, u članku 5 stavka 3 sporazuma o visini koeficijenata složenosti poslova uposlenim u srednjim školama Županije Zapadno-Hercegovačke, Narodne novine Županije Zapadno-Hercegovačke broj 32/21 piše: ugovorene strane suglasno potvrđuju da će novi kolektivni ugovor za uposlenike u srednjim školama Županije Zapadno-Hercegovačke nastojati se potpisati najkasnije do 1. ožujka. Istina nije, kako predstavnici sindikata su istakli, da je predviđeno potpisivanje kolektivnog ugovora do 1. ožujka. Tekst nacrta kolektivnog ugovora je kroz pregovore usuglašavan i dogovaran sa predstavnicima sindikata. Kao takvog je Vlada razmotrila i neke odredbe nije prihvatila, odnosno neke su izmijenjene i poslane sindikatu. Oni su svoje očitovanje na taj prijedlog Vlade dostavili. Neobično je cijeloj priči oko nacrta kolektivnog ugovora je da su predstavnici sindikata imali prijedloge za neke članke koje je ministarstvo ugradilo u nacrt kolektivnog ugovora, dok ti isti predstavnici sindikata u svom očitovanju dostavljaju primjedbe na te članke koje su sami predložili. Također, na sastanku povodom zakona su bili isključivo protiv da Vlada propisuje kriterije za prijem djelatnika, dok oni to isto traže da se propiše u kolektivnom ugovoru, ali kako su oni zamislili. Naglašavam da bilo koji kolektivni ugovor po svom određenju propisuje odredbe za zaštitu prava zaposlenika iz radnog odnosa, a ne na zasnivanje radnog odnosa. Dalje, unutar samog kolektivnog ugovora dogovorene su određene pogodnosti za djelatnike srednjih škola, kao što su uvećanje koeficijenta složenosti poslova za 0.2 nakon navršenih 30 godina staža ili 55 godina života.
uvećanje plaće od 0,5% po svakoj navršenoj godini staža, uvećanje plaće za rad vikendom, neradnim danima i blagdanima, iznos naknada je za topli obrok i prijevoz, umanjenje nastavne norme od 2 sata učiteljima nastavnicima iznad 30 godina radnog staža ili 55 godina života uz punu plaću. Umanjenje nastavne norme od 4 sata učiteljima nastavnicima iznad 35 godina radnog staža ili 60 godina života uz punu plaću. U starom kolektivnom ugovoru je bilo samo nastavnici iznad 35 godina života imaju pravo na umanjenje od 2 sata. Dalje, umanjenje nastavne norme od 2 sata za predsjednike podružnica i 4 sata za predsjednike sindikata. Umanjenje nastavne norme zbog izvođenja 5 i više programa. Jubilarne nagrade su uvećane za 0,1 za sve na način da za 10 godina staža se dobiva 0,5% od prosječne plaće kroz jubilarnu nagradu. Za 20 godina staža 0,9% od prosječne plaće Federacije BiH i za 30 godina 1,3% prosječne plaće. Otpremnina za djelatnike koji idu u mirovinu povećana je s 3 na 6 plaća. Reguliran je način isplate naknade i visine naknade za nastavnike prilikom izleta i ekskursija. Jednokratna novčana pomoć u slučaju zaposlenika povećana je sa 1000 maraka na 3 prosječne plaće. Dalje, prestanak radnog odnosa zbog odlaska u mirovinu je na kraju obrazovnog razdoblja u kojem je djelatnik ispunio uvjete. Stimulacije na broj programa od 5 i više za svaki naredni program 1% povećanje plaće. Definirana je isplata regresa i božićnih darova za djecu, regres najmanje 50% prosječne plaće Federacije BiH. Prelazak s jednog radnog mjesta na drugo u istoj školi. Korištenje plaćenog i neplaćenog dopusta. Iz bojazni da svi zaposlenici srednjih škola nisu vidjeli nacrt kolektivnog ugovora, Vlada i ministarstvo su stava da se nacrt kolektivnog ugovora javno objavi. Istina je da je pokrenuta procedura za generalni štrajk, mirovno vijeće je imenovano i slijedi nam postupak mirenja. No i bez toga, o tekstu kolektivnog ugovora se raspravljalo na zadnjoj sjednici Vlade održanoj u ponedjeljak 12. rujna 2022. i razgovarat će se i dalje. I na kraju moram naglasiti kako imamo odlične nastavnike u srednjim školama, pa i u osnovnim, kako predano i s ljubavlju rade svoj posao, zbog svih tih ljudi trebamo dati sve od sebe kako bi riješili ovu situaciju i poboljšali status odgojno-obrazovnih djelatnika bez koje ne bi ni mi danas bili ovdje.